Evo, izvolite. Gospodine Klisović, čuli smo jednu novu stvar, a to je da će ti s amandmanima, nas zanima o čemu se radi, šta će biti ima. Da, jedan od naših amandmana Kluba zastupnika SDP-a biti će na proračun, vezan uz ovu mjeru roditelj-odgajatelj, odnosno uz svojevrsne kompenzacijske mjere koje bi morale ići uz nju. Dakle, naš amandman će biti usmjeren na to da se povećaju sredstva za iznajmljivanje poslovnih prostora koji bi se pretvorili u vrtiće i zapošljavanje novih teta odgojiteljica u vrtićima koje bi vodile brigu o djecu, kako bi kapacitete koje trenutno imamo u gradu Zagrebu povećali. Povećanje kapaciteta procjenjujemo će biti minimalno za 1500 djece. Kako bi, dakle, roditelji odgojitelji koji nađu posao mogli svoju djecu onda ostaviti u vrtićima, čiji će kapacitet biti, dakle, povećan. Dakle, to je smisao naše mjere, naše amandmana na proračun. Znači, amandmani idu ka povećanju kapaciteta vrtića, a ne ka izmjeni same odluke, znači imali odluka onda ruke zastupnika? Odluku još u skupštini nisam dobio. Dakle, ona je sada u javnoj raspravi i nije puštena u proceduru. Tako da ne znam koji dio javne rasprave će biti inkorporiran u odluku i da li će ona stvarno u ovom tekstu koji je u javnom raspravi doći meni ovdje u skupštinu. Tako, mislim, ne meni, nego svim zastupnicima. Tako da tek onda možemo razgovarati cjelovito o mjeri kada dobijem finalni tekst koji će biti, naravno, vjerojatno dorađen temeljem onog što se čulo u javnoj raspravi. Da, ja sam imao jedan stvarno jako dobar i konstruktivan sastanak sa ljudima iz udruge Roditelj odgojitelj. Rekao sam im koji će to biti naš amandman. Oni su naravno to razumjeli. Imali smo puno širi razgovor, dakle, o svim problemima s kojima se susreću roditelji odgojitelji i do sada, ali i u ovoj situaciji i kako oni procjenjuju da će se nastaviti ta situacija. Isto tako smo razgovarali o mnogim drugim elementima koji se mogu uz ovu mjeru vezati i uz njihov život vezati, kako bi se najbezbolnije prebrodilo ovo tranzitno razdoblje. Sigurno ćemo nastaviti pratiti sve učinke ove mjere i naravno ukoliko procijenimo da u nekom trenutku treba dodatno doraditi mjeru, da će se to napraviti. No, ono što je važno da smo shvatili svi zajedno na sastanku da nije samo grad taj koji treba, može, mora na svojim leđima nositi natalitetnu i prodemografsku demografsku politiku, nego da tu postoji naravno ova i nacionalna razina, da postoji vlada i određeni resori u vladi koji se time bave. Mislim da jedna sinergija koja je potrebna između vlade i grada i u ovom slučaju također jako potrebna, kao što je potrebna i kod obnove od potresa. I vidjeli ste da, eto, tu stvari, ja se nadam da će krenuti konačno bolje sa promjenama zakona o obnovi, gdje je vlada preuzela, dakle, dodatnih 20% pokrivanja troškova konstrukcijske obnove. Mislim da je ovo isto jedan vrlo važan segment demografske natalitetne politike koji treba dobiti svoje mjesto u nacionalnoj politici i u tom kontekstu sigurno bi Zagreb bio dobar partner vladi kako najoptimalnije rješenje naći u trenutnim financijskim situacijama u gradu Zagrebu i u državi Hrvatskoj i kako uklopiti ovu mjeru u koloplet politika koji se moraju uskladiti. Jer nije to samo natalitetna i demografska politika, i to je politika tržišta rada, pristupa tržišta rada od strane roditelja, to je politika obrazovnog sustava Republike Hrvatske i na koji način ga dalje razvijati. Puno tu ima relevantnih politika i mislim da na današnjem sastanku smo dotakli i ta pitanja i da smo nekako se razumjeli da naš posao neće stati 9.12. Naš posao nastavlja dalje i pratit ćemo učinke mjere i sve aktere u našoj zemlji koji mogu pomoći da se pronatalitetna politika, da se demografska politika vodi na zdrav, pametan, dobar način, a da obitelji i roditelji koji imaju djecu, posebice ako imaju troje i više djece, da budu zadovoljni, sretni, da se mogu posvetiti svojoj djeci. Mi smo se gore razgovarali i razumjeli smo se koji su to amandmani u pitanju. Da li će biti dodatnih amandmana u ovom trenutku vam ne mogu reći, jer kažem, tek kad vidim završni tekst odluke,
onda ćemo moći vidjeti da li ima prostora za neki ili potrebe za još neki dodatni amandman. Hvala vam lijepo.